Varaždin je dočekao Hajduk s novim trenerom na klupi nakon što je Zoran Kastel zamijenio Samira Toplaka. Domaći su bili 10 susreta bez pobjede u prvenstvu, tako da im je sasvim sigurno i tekako trebao uspjeh protiv splitske momčadi koja je na sjever Hrvatske stigla nakon poraza od Rijeke u prošlom kolu. Zoran Kastel nije mogao računati na Đuraseka, Uratu, Pecu, Kolarića, Novoselca i Geru. Gostujući strateg Boro Primorac na raspolaganju nije imao Simića, Teklića i Mujakića. Već u prvoj svojoj pravoj akciji domaći su poveli. Daničić je uspio izboriti prostor za ubacivanje u četvrtoj minuti na lijevoj strani. Ubacio u sredinu gdje Posavec glavom pogađa za 1:0. U 11. minuti novi pokušaj Varaždinaca, oklijevali su Dimitrov i Vušković. Obregon ukrao loptu, malo požurio sa udarcem, tako da je Josip Posavec to lako očom obranio. U 32. minuti domaći vode 2:0. Drožek je ubacio iz kuta, Grgec ostao sam i neometan tukao preko Josipa Posavca za povećanje vodstva varaždinske momčade. U 35. minuti jedina prava prigoda Hajduka u prvom dijelu. Nejašmić je izborio prostor na desnoj strani i vratio u sredinu za Stanka Jurića koji tuče visoko preko gola. U prvih 15 minuta drugog dijela ništa se značajno nije događalo. Onda su u 59. Varaždinci još povećali svoje vodstvo. Ponovo je to bio udarac iz kuta. Posavcu je lopta ispala iz ruku. Najpresebniji bio Senić, te pogodio za 3:0. Sudac Čuljak dosta dugo je provjeravao taj pogodak na varu, jer je prije toga svirao prekršaj za gostujuću momčad, no nakon što je pogledao situaciju, promijenio odluku i priznao pogodak Senića. U 65. minuti tuči još jednom glavom Obregon, Josip Posavec je na mjestu. 2 minute kasnije, u 67. Diamantakos tuče s ruba kaznenog prostora, ide to pored gola. U 71. minuti kombinacija Žradija i Žajra, koju je Baso Žradi završio udarcem, no Horkaš to uspjeva obraniti. Hajduk je nakon toga u samo 6 minuta zakomplicirao susret. U 72. minuti, nakon ubacivanja, Caktaš uspjeva skrenuti loptu i pogađa za 3:1. U 74. minuti prigodu ima Đurčo, međutim Horkaš skreće taj njegov udarac u vratnicu. U 78. minuti Hajduk se gotovo u potpunosti vratio u susret. Đurčo je tukao, Horkaš kratko odbio, Caktaš iz blizine precizan za sada već 3-2, opasan rezultat za domaću momčad. U prvoj minuti sudačke nadoknade tukao je još Žradi sa 17-18 metara, otišlo je malo pored gola, da bi u 5. minuti sudačke nadoknade Obregon pobjegao Posavcu i mirno pogodio praznu mrežu za 4-2, vrlo, vrlo važnu pobjedu Varaždinaca.